obzirom na, kako ste sami rekli, vremenske neprilike, broj radnih dana koji je ugovoren još uvijek nije probijen, no činjenica je da je određena faza gotovosti same obilaznice pripremljena, da je potrebno u jednom dijelu znači, izvršiti asfaltiranje. Bitno je da je infrastruktura položena, tamo su značajni infrastrukturni objekti poput magistralnog vodovodnog voda, ali i postavljanje oborinske odvodnje, javne rasvijete. Ja vjerujem da ćemo mi negdje do sredine drugog mjeseca imati gotovo ove objekti, da će naši e, sugrađani, ali i svi posjetioci pule moći prometovati tom obilaznicom.